Dobar večer, 39. 2019. godina. Mirjana je odmah opalila po desetki. Jeste vidjeli kako Junicki ima kondicije? On je to optrčao okolo, naokolo, vamo, tamo. Nek nam poživi još toliko godina. <laughs> Mi koji smo mlađi od njega, 20. kusur godina bi se postidjeli sigurno. Ja se nadam da me svi dobro čujete. I sada ste me svi razočarali koji ste večeras ovdje sa, sa nama. Pripremio sam jedan oštar webinar da kažem sve da iskritiziram one koji su negativci. A ovdje 100% pozitivci sve ljudi koji, koji su s nama na infosastancima od Skopja, Beograda, Zagreba, Osijeka, Ljubljana. I šta da vam ja sada kažem. <laughs> E, to je tako, to je nažalost tako. E, čovjek se pokida od vožnje, od svega da ljudima kažemo, novosti da im dođemo malte ne u kuću da samo sjednu u, u tramvaj, autobus, auto, nažalost, još nemate Skyway u vašim gradovima. i e, vid Evo sad ću sve isključiti pa možda neki još ide, ali nekima od vas još možda ide video u pozadini. E, obično. Evo ja sam sve isključio, nadam se da će sad, sada biti dobro. <clears throat> Nema veze, e, ja ću danas odraditi webinar e, kao što sam planirao. E tako je Dejane. Ja se slažem da otkupimo sve ove pakete. Imamo imali bi vrlo lak posao jer vidite i sami da oni koji ne razumiju posao, koji ne razumiju ulaganje, oni su svi 99% uzeli su jedan mali paket, najmanji paket i ja bih rado da otkupimo od njih i onda jednostavno nemamo problema. Ako imamo pozitivnu ekipu koja vjeruje to je nešto drugo. Jako je važno ako gledamo sa pozitivnog stajališta. Ako ima nas 100 pozitivnih, jedan negativac može napraviti zbrku. I to je tako. Odvlači energiju, odvlači misli, jednostavno privlači pažnju i, i, i to je tako. Snimamo, snimamo, bit će snimljeno. Ja nažalost ne mogu više ovdje ništa isključiti, ja sam sve isključio, jedine to ko tebe ide. Ako eventualno želiš isključiti se, uključiti se, onda će sigurno biti u redu. Idemo mi krenuti sa našim večerašnjim webinarom. Ja sam pripremio ovdje nekoliko stranica, imamo ovu prezentaciju rekli smo da ova neće biti prezentacija za nove. Uglavnom, svi oni koji su već bili na nekom našem sastanku čuli su kako funkcionira, što je Skyway. Imamo jako puno web stranica sve službenih od Skyway Capitala pa RSV sistem pa Unitski.com Onaj koji ne razumije ruski i engleski lako može uključiti prevoditelja, ali i naš back office je na 27 jezika preveden, tako da mislim da i prilagođen za tablet i za mobitel, stvarno se trude koliko god je u njihovoj mogućnosti da nam, da nam daju sve informacije. Ako neko čuje još ton, to je radi vaše kompjutera koji je povukao i onda se čuje u pozadini. Imali smo prije više takvih slučajeva. Ja sam sve isključio, baš sam zatvorio, tako da bi trebali čuti sve u redu. Ali kada završi video, staće, obično traju 2-3 minute. Kad pogledamo... Skyway je nastao u glavi jednog naučnika prije 40 godina. U šestom mjesecu 2014. godine je počelo grupno financiranje. Gospodin Junicki je odlučio da ovu ideju ne proda, znači da ne proda nekim velikim silama koji će možda staviti u ladicu, možda se nikad ne pojaviti. Siguran sam da bi dobio toliko miliona dolara da sebe i svoju obitelj zbrine i da ne mora više razmišljati o mirovini, pogotovo evo, kada je već u zrelim godinama, da ne mora se bakćati sa takvim stvarima. Međutim, svatko onaj ko ga poznaje, svatko ko se upoznao s njim, ko se rukovao, koga je vidio, gledao, slušao, vidi da je to osoba koja je naučnik, koja želi, želi nešto pridonijeti ovome svijetu i želi napraviti jedan napredak, riješiti riješiti neke probleme zagađenja u ovome svijetu, jer se vidi da puno toga ne ide onako kako treba. Gleda se samo na novac, na zaradu, a nemilice se onečišćuje naša okolina i to znamo i mi svjesni smo da se mora što prije zaustaviti. Od globalnog zatopljenja do smoga, vidite da u mnogim gradovima ljudi ne mogu disati u kineskim gradovima gdje je to posebno očito jednostavno ljudi hodaju u maskama i to je jedan veliki problem nije nastao milijunima godina nego recimo da je nastao zadnjih 50 ili maksimum 100 godina kad je krenula industrijska revolucija tako je gospodin Junicki osmislio jedan sistem da automobili danas i tekako zagađuju okoliš i sva vozila, da se riješi taj, taj jedan problem. Plan je bio da za 3 do 4 godine da se završi ovaj projekat, znači 2017. i 2018. godine. Na našu sreću, zbog niza nastalih okolnosti i nepredviđenih situacija, mi smo dobili šansu i još sada imaju šansu mnogi ljudi da budu dio ovoga projekta. Nas sada premašuje investicija odnosno broj ljudi koji su investirali preko tisuća i još, još ima još ima jedno vrlo kratko vrijeme. Ja ću vam dati svoje osobno mišljenje kako ja vidim Skyway, kako je napredovao, što će biti, to su moje osobne prognoze, dakle nisu to službene službena viđenja kompanija jer sve službeno imate na web stranicama i imate na vašim mailovima, svaki tjedan dobijate. Jedna od nepredviđenih okolnosti je događaj u Litvi. Litva kao država je tužila Junickog i tri godine je trajala istraga, ulaganja i sve je bilo na sudu. Zbog lažnih optužbi, volumen ulaganja se smanjio za najmanje 100 milijuna dolara. Znači, počele su negativnosti, prvo u Litvi, pa okolnim zemljama, znate kako je to danas na internetu, jednostavno, jedna informacija se pročuje za nekoliko minuta i čitav svijet danas to zna. E da, živimo u... U dijelu kada su golubovi pismonoše u 15. stoljeću nosile poruke, onda bi to možda potrajalo i nekoliko godina, ali danas je tako brzo vrijeme. Tako da je. E, smanjio se interes za Skyway. I sukop sa litvanskima vlasti je pridonio Simens, to je junitski tada otvoreno rekao. I što se dogodilo? Nakon tri godine suda. E, 16.8.2018. godine podnešen je zahtjev sudu u odštetu od 10.043.182 eura u korist Skyway-a. Dakle, samo 10 miliona eura obeštećenje će morati Litva isplatiti ili je već isplatila, nemamo taj podatak, zato što je bespotrebno napravila jednu ogromnu štetu skyway -u. Dakle, jedna država protiv jedne osobe izgubila je spor. Litvanski sud je dodijelio za Junickog. I onda kad vam neko dođe u grupu i počne pričati o strani koja je prije tri godine počela, a ne zna završetak. Evo, to je neinformiranost. Jedna. Druga stvar je Krimska oblast. Na Krimu, sjećate se, bilo je prekrasne vizualizacije, sve je lijepo krenulo i tamo je slična stvar bila, dogodilo se da su mnoge velike kompanije jednostavno bile protiv ovoga skyway -a. i isto je Junicki bio pozvan na sud, ne znam točno koliko je trajalo, uglavnom dobio je Junicki sve parnice, ništa protiv njega sve je bilo evo ja se čujemo uh, ok uh, u jednom trenutku je nestao internet izgleda da nekome nije odgovaralo da govorimo malo o, o pozitivi ali evo možemo nastaviti uh, nadam se da ste čuli da sam govorio da je junitski za krimsku oblast dobio sve parnice da je oslobođen svih optužbi, ali je opet nanesena jedna velika šteta i samo to bi bilo dovoljno da već godinu dvije nazaduje Skyway. Ali Skyway je išao naprijed. 5.1.2019. godine, ove godine, je Viktor Baburin, Sergej Sibirjakov i Sergej Semjonov su dobili otkaz. Zašto? Viktor Baburin je bio upletenu jednu korupcijsku aferu htjeli su jedan veliki dio novca koji je bio namijenjen za izgradnju sa, sa tamošnjim e, ljudima e, jednostavno pokupiti i pokupili su i e, zbog toga je viktor baburin kao drugi čovjek kompanije dobio otkaz to je isto jedna, jedna velika šteta jer je Viktora sam upoznao još u Berlinu i stvarno je bio čovjek koji je bio izuzetan i predavač i čovjek, ali evo, kada se ponude nekoliko miliona, izgleda da nije znao reći ne i to je bio problem. Sergej Semionov je dobio otkaz jer je odavao mnoge važne informacije, radio za konkurentsku kompaniju i to je isto bio problem a za Sergeja Sibirjakova smo, smo svi mi osjetili na vlastitoj koži. Znamo da smo u Budimpešti krajem negdje o 10. mjesec 2017. na seminaru otvoreno ga pitali jedno pitanje, ono pitanje kada ćemo na burzu. Ne znam jeste čuli već to pitanje, tu i tamo dogodi se godišnje neko da to postavi. I onda smo mi to postavili, on je lijepo rekao Prvi mjesec 2018. idemo na burzu. To nije bilo sve, on je držao webinare svaki tjedan, jedan, dva webinara je bilo i, i on je na webinarima uvijek izmišljao podatke, govorio neistine. Dva put je imao razgovor sa Junickim u vezi toga, međutim on je i dalje to radio, ne znam iz kojeg razloga. Uglavnom napravi veliku štetu jer koje informacije smo od njega primili, od službenih, službenog, on je bio treći, četvrti čovjek u kompaniji, član upravnog odvora Skavije Kapitala i mi smo to prenosili. Ja imam sve te webinare snimljene znači i na youtube i imam napisano jer smo dobili prijevod na mađarski i engleski jezik. Tako da ako netko želi, možemo to pokazati, poslati, nema, nema nikakvih problema. Uglavnom, meni osobno je on najviše štete napravio, tako da mi je drago da nije u ovome u Skywayu više i da, da možemo nastaviti bez njega vladimir maslovi i i suhodeje su ipak malo ozbiljniji ljudi i sve informacije što dobivamo evo od kada oni to rade je sve transparentno u bjelorusiji prije nekoliko mjeseci, prvo ovako, šest mjeseci nisu mogli dobiti dozvolu koju su trebali dobiti za izgradnju brze pruge od 40 km. I tu se saznalo da su neki ministri upleteni protiv SkyVe-a i čak je jedan ministar smijenjen radi toga i to je isto bio jedan velik problem. Tu smo izgubili više mjeseci. Onda e, nisu davali nikakve odgovore, zatim jedan milijunaš plaćao antipropagandu. Sjećate se da smo nedavno pisali peticiju i sve je izašlo na vidjelo Znači, Junicki je pisao Lukašenku, predsjedniku Bjelorusije, i dobio je odgovor, e, prekontrolirali su, saznali su i sve se saznalo ko to piše i vodi i sankcije su napravljene mislim da je čovjek imao i veliku kaznu tako da je sada i to stalo i sad bi tu mogli puno toga još nabrajati e, u, u vezi negativnosti bilo je i u belgiji e, bilo je u tako nekim zemljama gdje su drugi prijavljivali da Skyway prikuplja novce da prodaje dionice bez pokrića e, Skyve nikada nije ni jednom prilikom objavio da prodaje dionice. Mi znamo da smo mi crowdfunding kompanija i da investitor daje novac, investira u tehnologiju. Znači mi ne dobivamo dionice, mi ih izražavamo kao udjeli i da ćemo dionice dobiti na burzi, to bi trebalo svima biti jasno, jer puno puta to ponavljamo i, i to, to, je, to je znači tako. <laughs> Igor, da, pročito sam malo šta ste komentirali. E, mi imamo investitore od 15 dolara do 3 miliona. E, imamo investitora koji je 11. fazu 25 miliona plus provizije uplatio jednokratno i iz 10. smo skočili u 12. fazu, sjećate se i, i toga. Dakle, e, imamo stvarno velike investitore koji su uložili toliko novaca koje mnogi od nas nikada nismo vidjeli i, i da, ra, da radimo, da živimo sto godina možda ne bi, ne bi skupili toliko novaca. Dakle, oni su povjerovali u ovu uh, priliku, da li su, uh, uh, su takav novac junickom da pomognu da se ta tehnologija napravi. I onda dođe jedno pitanje, zašto se kasni sa 15. fazom? E, neko je tamo napisao u našoj grupi da nema glupih pitanja, samo glupih odgovora, ali stvarno imamo i, i glupih pitanja. Jel? Ima još i glupljih od toga. Ako tako postupimo, zašto se kasni? Pa što se tiče Skywaya, ako bi mi kao investitori prodali svih 15 faza, onda se ne bi kasnilo. Znači, Skyway nam može samo pomoći, može nas motivirati, može davati akcije, može poboljšavati, ali mi smo ti koji smo dijelom crowd investinga. Dakle, mi smo ti koji skupljamo novac i svaki naš član. Ako ja investiram 250 dolara i nikoga ne nađem, ja sam pomogao kompaniji. Ali ako ja nađem još trojicu, onda sam 300% pomogao kompaniji jer i oni će mene slijediti i oni će naći nekoga i na taj način funkcionira. Što mislite da ako Skyway ne bi dao bonus, da li bi ljudi im, e, nalazili druge? Pa bi, ali po meni možda 1% od svega ovog što se do sada napravilo. Jer nikome nije da sada ide i tražiti investitore zato što imamo super plan i tako dalje. Znači, ipak trebamo pokriti naše troškove za to, pa ako ništa drugo platiti, jednu kavu ili ručak, da, znači, da imamo, imamo nešto za, za te troškove. Dakle, samo smo mi odgovorni, nas 400.000. Ja sam siguran da ima mnogih ljudi, pogotovo u početku koji su ušli, pokupovali su u ranijim fazama nekoliko milijuna dionica, paketa dionica, i na taj način stekli jedno buduće bogatstvo i njih ne zanima sada provizija. Ja Možda i rade neke druge stvari. Ali sam siguran da bi najbolje funkcionirao svako samo da se duplira i to bi bilo dovoljno. Ali naravno neće to tako biti jer uvijek ima 5-10% ljudi koji dolaze na sastanak, koji slušaju webinar a ostali nisu zainteresirani, nego se samo pojave i postave dva pitanja. Kada će dividende i kada će Skyway na burzu. Evo, toliko je rijetko pitanje da se nisam mogao sjetiti. Ja bih danas dao odgovor na to. I da me ne pitate više do izlaska na burzu. Tako da, ostavio sam to za kraj. Neće biti dosadan ovaj webinar. Mislim da će biti dovoljno zanimljiv. Danas smo u 13. Fazi. Irina Volkova je najavila 14 fazu krajem 10. mjeseca. Evo sada smo dobili kontakt i Kristijan i ja imat ćemo osobni razgovor na Skypu, trebamo samo dogovoriti termin da vidimo što oni žele, vjerojatno žele vidjeti kako funkcioniramo, kako radimo da nam pomognu u radu. Uglavnom evo sve informacije što budemo dobili mi ćemo vam prenijeti na sljedećem webinaru. Ja očekujem 14 fazu u 11. mjesecu, znači kraj deset će objaviti datum i onda će biti i, i bit će onda znači objavljeno onaj brojčanik pa ćemo onda znati. Može, Lidija. To je stvarno jedno dobro pitanje. Bilo je takvih akcija i da, ako budu omogućeni. Prije je bilo više takvih, sad kako se približavamo je manje, ali možemo predložiti zašto ne. Evo, zadnji desetak dana, Kristijan i ja Negdje je on bio, negdje sam ja sam. obišli smo pet država, pet glavnih gradova, 3700 km. Nas nitko ne tjera. Znate da nam nitko ne plati te troškove. Dakle, ono što se mi isfinansiramo iz naših bonusa, to je to. Takvih primjera mogu navesti bilo je više. Mi se stvarno trudimo da dođemo do, do svakog čovjeka da, da ne mora toliko putovati. Bilo je tu, kada smo u 5-6 dana obišli Varaždin, Split, Ljubljana, Zagreb, Pula, rijeka, 1700 km, e, i onda jedva sam se popeo u rijeku, sinu je vozio nazad jer stvarno nisam imao energije ni, ni sjediti u autu. To je tako kad čovjek želi pomoći maksimum. Onda znate iz kopje sam se vratio, završio sam 8 dana u bolnici. Mislim, nisu to lagana putovanja. I onda mi bude žao kada ljudi ne dođu i e, ne slušaju informacije i onda se samo javlje javljaju i pišu negativnosti, pišu neprovjerene informacije. Ima onaj bloger, poznati bloger koga smo poslali smo mu jedno Otvoreno pismo da dođe u Minsk, da upozna nickog, da vidi tehnologiju. Ja sam opisao na njegovu stranicu, pisao sam najlakšu pozitivnu informaciju, ništa nije primio. A onaj tko napiše nešto negativno, to piše. Znači on ima interesa, on živi od toga, njega to hrani, da piše negativnosti o svakoj MLM kompaniji, o svakoj kompaniji, startup kompaniji i on, on je takav. I onda normalno negativnosti se brže šire, sve vijesti kada je nešto negativno, onda svi pogledamo u televizor, gledamo, lajkamo, šaljemo, prosljeđujemo i to je tako. Najbolje bi bilo njegovu stranicu više ne otvarati i onda to ne bi bilo. Evo pogledajte što je Skyway napravio. U petoj fazi je bio diskont 1 naprema 600, ja tada još nisam znao za Skyway, i za 2000 dolara ste mogli dobiti 1.200.000 dionica. U osmoj fazi za 5000 ste mogli dobiti 1200. Sada u 13. fazi 23 530 dolara treba dati za 1 200. ,000. A u 11. mjesecu će biti 29.270 dolara Milijun i tisuća dionica. Znate što to znači? To znači jedan rast, jedan stvarni rast vrijednosti ovih e, udjela. Ako hoćemo službeno reći. Znači, ono što ste vi posudili kompaniji da ste u petoj fazi posudili 2000 dolara nakon tri godine e, ako niste znali. E, u 2017. godini u šestom mjesecu kompanija je službeno objavila svi vi koji ste nam posudili novac sada imate pravo tražiti nazad uz 3 do 4% kamate. Mislim da su rekli 3, a sada je to 4% kamate. Ja ne znam slučaj da je netko vratio. Da je netko rekao, e ja želim svoj novac i želim svoje kamate. Evo pogledajte zašto. Zato što je stvarna vrijednost već i tekako narasla kad se završi 15. faza, kada kompanija izađe na burzu sa milion i dvjesto tisuća akcija, dionica, vi ćete imati milion i dolara. I to je jasno, kao što Nikica napisao. Dakle, to je tako i to je stvarna vrijednost. Pogledajmo cijenu. U petoj etapi, petoj fazi, je bilo 0,0024 dolara. To je petina centa. Sada u 13. fazi je prosjek 0,27 dolara. 0,027 dolara, znači 2,7 centa. U 14. fazi, u, četvrtom, u 11. mjesecu će biti 4 centa. To je povećanje 1667%. I kada su ljudi koji su reklamirali tako nešto napisali, onda ih je Skyway utišavao, nemojte to raditi, ne smijete to obećavati. Ali evo, kompanija je od 2014. napravila povećanje vrijednosti 1667%. Nema se šta reći. Kako idu e, holdinzi? Glavna tvrtka, GTI ima 121 milijardu redovnih dionica, te dionice nikada neće ići na burzu. Znači, one služe kao rezerva kompaniji i one ne idu na, ni na jednu burzu. Od ukupno 400 milijardi 133 milijarde 600, 622 milijuna se e, prodaje u tri holdinga. Oni su prvo osnovali Holding 1 i 2, a kasnije su i Holding 3 jer su jednostavno smetnuli sa uma da velikim investitorima nisu stavili u Holding njihovu investiciju i morali su stvoriti taj Holding 3. U, ho u sva tri holdinga se mogu prodati 49% dionica. U prvom holdingu je to 30 milijardi, u drugom 32 milijarde 730 i siguran sam da nitko od vas više ne dobiva ni iz jednog ni iz drugog holdinga ni jedan certifikat. U trećem holdingu koji je povezan i sa velikim investitorima 72 milijarde 997. Dakle, to je ono što se može prodati i to će se još prodati u preostali jedno ili dvije faze. To ćemo vidjeti. Imam na to isto i jednu napomenu. Ostaje još RCG, to je Royal Capital Group, to je registrirano na, od strane Skyway Capitala na Kajmanskim otocima i to tako dobro zvuči kada velikim investitorima od 10.000 dolara pa na više kažemo da onda kaže dobro, možemo pričati o nečem drugom i onda pričamo o drugim stvarima. Tako da evo samo radi toga, iako je sve transparentno, ali e, niko ne voli Kajmanske otoke, uglavnom to ide preko Unitskija, preko njegove kompanije, i tu nismo investirali, ali praktički je moguće, znači i iz Amerike, i iz čitavog svijeta. <gled> dakle, e, ovih 72 milijarde, 32 i 30, 230, i znači ta tri holdinga, oni će ići van na, e, na burze, i na to ćemo dobivati... E, dividende dakle, na te dionice. Mi dobivamo certifikate, kada naručimo za 10 dolara možete dobiti na kućnu adresu i tu vam odmah piše da li je 1, 2 ili 3. U ovom slučaju je to 1. A ako u back office kliknete na ovaj izvadak iz registra i skinete to u pdf-u, evo to je domaći zadatak, Danas, sutra najkasnije, svatko neka si skine, preporučuju toplo iz Skywaya, jer vam je to najvažniji dokument o posjedovanju vaših dionica. To je Unitski potpisao i to vam je papirnati dokaz da imate toliko, da ćete imati toliko dionica, znači sada udjela. Ja sam si to skinio neki dan i primijetio sam da imam iz holdinga 1, iz holdinga 2, i pošto ja još uvijek kupujem pakete, imam već i iz holdinga 3. Ali ona prva dva su već zaključena i to je sve gotovo. Sami znate da ove godine su jako puno radili, da to sve dovedu u red i da sve bude spremno kada se izlazi na burzu, da to bude u papirima regulirano po najstrožim zakonima, znači i za London i za Tokio da ne bude bilo nikakvih problema. Moja preporuka je još da si skinete i ugovore, digitalno to možete, printati ne morate, ali stavite si na vaš kompjuter i stavite si na jedan USB stick. Najmanje na dva, a znate da je najsigurnije držati na tri mjesta. Znači da se dogodi najveći hakerski napad da se uništi stranica, vi imate to u, na svom računalu. Naravno da i Skyway, ja ne znam, svaka dva sata ili svaki dan radi backup, ali što je sigurno sigurno je imajte to i skinite za vaše partnere izvodak iz registra, neka vam to bude obavezno radi vaše sigurnosti. Uh, dividendu je Unitski odredio da će 20% neto dobiti uh, isplatiti. E sad, uh, ja ne vjerujem da će iduće godine biti isplati dividende, jer kompanija nije zaradila od ciljanih projekata. Ali u 2021. vjerujem da će biti dobra dividenda. Vjerujem da će svi biti zadovoljni kada dobiju prvu dividendu, tamo negdje četvrti, peti mjesec, 2021. godini. <kuh> e, izlazak na burzu. Evo da odgovorim. U 2019. godini imali smo četvrti EcoFest i ja sam se ugodno iznenadio jer nakon trećeg puta posjetu Marini Gorka vidio sam mnoštvo novotarija, napravili su izuzetno dobru organizaciju, i, pet, i pol tisuća ljudi je vidjelo ovu tehnologiju. Ako jedna kompanija ima zle namjere, da li ona gradi tehnologiju? Ja sam bio, nažalost, i u nekim sistemima koji nisu imali dobru namjeru, ali imali su fantastičan back office. Imali su iznajmljen ured u Portugalu, tamo nisam ni želio uložiti, ali sam vidio slike. I onda su ljudi otišli tamo i kraj jednog malog ureda se slikale, evo vidite, funkcionira, postoji firma, ima milion klijenata i tako dalje, Ne mora spominjati ime, neki će prepoznati. I znam da su neki ostavili 10, 20, 30 tisuća eura i ostali bez toga. Nas sada već preko 20 tisuća ljudi i plus delegacija koje su bile na Festu, mogli su vidjeti napredak tehnologije, znači uživo, normalno u Berlinu, znate da je i ove prošle godine i 2016. Skyway štand dobio prvu nagradu za najposjećeniji štand. <clears throat> prošle godine je bilo u Dubaju jedan sajam i tamo su imali toliko novaca, viška novaca, jer stvarno u Skyway jako štede, da su jedan uni bike izložili, i taj Unibike nas je proslavio u arapskom svijetu. Nakon nekoliko tjedana su ljudi iz Dubaja posjetili Eko Tehnopark u Marini Gorka, i onda su poslali svoje stručnjake i zaključili su da je sve lijepo i krasno, da je odlično, sviđa im se, ali da li to funkcionira u tropskim predjelima gdje je plus 60, gdje ima soli u zraku, gdje ima pješčanih oluja, gdje je nestabilno, čelik nestabilan. Ajte vi u šarđu, evo vam zemljište od nekoliko milijuna dolara, Junitski čak rekao 100 milijuna dolara, vjerojatno i toliko košta. Napravite to ovdje, pa ćemo mi povjerovati da je to dobro za nas i onda ćemo mi investirati minimum 50 milijardi dolara. I oni su od nulte točke krenuli i dobili su zemljište, dobili su dozvolu. Bilo je problema dva mjeseca za onu baraku. Bilo je problema sa nekim dobavljačima, riješili su brzo preko beča, ali to nije, e, halo Beć, treba mi pet tona kvalitetnog čelika, možete li sutra poslati da prek sutra stigne nego se i to čekalo mjesec, dva, tri dok se to napravilo. Uglavnom su napravili, Junicki je sad rekao da će u desetom mjesecu, u listopadu, u oktobru, predstaviti šarđu, prvi 2,5 km i one zgrade, i da će to biti znači, gotovo pripremljeno za vožnju, da će se Arapi moći voziti. Evo, nije još ni gotovo, a već počinjemo graditi Dubaj, Znači startamo sa 15 km i godinu dana su čekali za 60 km građansku dozvolu u Abu Dhabiju. I tu će se voziti do 1000 km na sat i jedna milijarda dolara. To naravno neće Skyway financirati, to financiraju već Arabi. Dakle, nije još šarđa gotova, oni su dobili već tako povjerenje. Pazite, to nije neka državica negdje u Africi, gdje vi dođete sa nekom tehnologijom, pa je njima sve novo, jer malte ne, ni bocu coca nisu vidjeli uživo, nego jedan Dubai. gdje je tehnologija, gdje se najveće tehnološke kompanije bore za proboj u, ne samo u Dubaji, nego općenito u Emirate. Ali naravno Dubaj i Abu Dhabi, smatramo to Naj, najvažnije. I oni su dobili i grade. Znači, sada, evo, Junitski će objaviti početak gradnje i u srcu Dubaja i Abu Dhabi, znači, najavljeno i to. U 2020. godini treba biti završetak 15 km Dubaja. Evo, Ekotehnopark, to smo vidjeli, slike. Zaboravio sam još reći za 2019. da je pokrenuta serijska proizvodnja koju je najavljivao. Kako su rekli u devetom mjesecu, evo, nije bilo problema. Vrvca je prerezana, kreće serijska proizvodnja u Minsku, to je baš u gradu Minsku, i tu će se proizvoditi, evo ovo, znači Unibike za Dubaj, i Unicar za dubaj u kojem smo se mi i vozili u osm mjesecu na, u Ekoteknoparku. Za 10. Deset mjesec, mjesec sljedeće godine junitski je najavio da moraju završiti projekt od 15 km. Evo da dođemo i do njega. šarđu smo preskočili. Evo, tu smo. Dakle, na Expo 2020. koje počinje u desetom mjesecu, a traje će šest mjeseci, gdje će, koje će posjetiti 25 miliona ljudi, on želi predstaviti kompletnu Skyway tehnologiju sva vozila, svu tehnologiju i reći ljudi, ako ne vjerujete da to funkcionira, izađite van u Džumeiru. Ovo tu od Burč Kalife do Mora je nekih 4-5 km i ja pretpostavljam da je taj projekt otprilike tu, znači u centru Dubaja. Vjerojatno će ići u krug, 15 km, 21 stanica i to 100% gradi Skyway. Dakle, to isto nisu financirali Arapi. Ne znam u kojem omjeru će biti podijeljeno, ali zemljište su dobili. Uglavnom to će odmah služiti kao komercijalni, znači to je čisti komercijalni projekt. Prvi da ga vide ljudi iz Australije, iz Amerike, iz svih država, svih kontinenata. 25 milijuna ljudi će moći to vidjeti i isprobati, a među njima ćemo biti i mi jer planiramo naravno sljedeće godine pošto smo otkazali ovu godinu iz razloga da vidimo Expo i da vidimo e, Dubai 15 km u život, da se provozamo sa njime, a šarđa će i onako usputno biti, jedan sat nam je dovoljno da vidimo šarđu. Ako netko želi vidjeti tehnologiju, Eko Tehnopark u Marini Gorka je sigurno veće i puno bolje od toga. Na Expo je Junicki najavio da će se potpisati ugovori, Sad uh -huh. sam tu sliku maknio, ali odmah ću ovo vratiti. Znači, na Expo je Junicki najavio, evo ga, prvo projekt od 10 milijardi, koje će biti povezano sa kriptovalutom i znači da odmah ima temelje za brzi rast i da to funkcionira. A kad dođete na Expo u Dubaj, moćete vidjeti izložbu i potpisivanje ugovora za 50 milijardi dolara i više. I do tada će biti u potpunosti spremni serijska proizvodnja, evo to su već napravili, svi elementi željezničkih niza šankova, ne samo u Bjelorusiji, nego i u drugim zemljama, certifikacija koja se sad radi za Europsku uniju, za sjevernu regiju, evo vidjeli ste da je Rusko ministarstvo transporta legitimiziralo, znači legaliziralo ovaj način transporta i u tropskim područjima, dakle, sve ovo što se događa u Emiratima, onda dalje Saudijska Arabija, Oman i Irak gdje će nove projekte isto tako graditi. Evo to je od, to je, su zadnje njegove rečenice na Ecofestu. Festu. mi smo dobili prijevod na sedam jezika, tako da smo mogli prevesti. Ako netko želi original engleski, ruski, njemački, može ga isto dobiti. To znači da će sljedeće godine potpisati 10 plus 50 milijardi. Ja vidim početak granje 5 do 10 projekata, u kojem minimum Skyway će imati 25% suvlasništvo, dakle to je najminimalnije, naj Maslov je sad na zadnjem webinaru to potvrdio. U 2021. godini vidim potpis novih 50 do 100 milijardi dolara, i vidim jednu veliku gradnju, dakle puno novih gradilišta, ne samo u Dubaju, nego i dalje, e, tu smo, novih ciljanih projekata. U 2022. godini vrijeme za pomisao na burzu i tu će sa financijskim agencijama raditi kalkulacije, a do tada je već moguće da će biti zamjena dionica za kripto, to, to su rekli već sada, zamjena za dolare, plus 70 godišnjaci i više, oni će moći već vjerojatno ove godine zamijeniti dionice, Skyway je najavio da čim počne zarađivati, oni će moći reotkup dionice napraviti. Reotkup će biti po meni između 10 centi i jednog dolara. Znači za nestrpljive. E, tako je, Dejane, ovo 100% znači e, je u, ali sad ko, jedan dio će vjerojatno dati u Dubaju. E, šta Milan kaže, i dalje vjerujem u Skyvu, ali sam nara će doći naših zlatnih, <laughs> a <od> kaša. <laughs> Dobar je Milan, <laughs> super, neka. E, će snimljeno, pa nema problema ko želi i više puta. U 2023. godinu ja vidim da smo na burzi zaposleni 20 do 30 tisuća ljudi, izgrađeno i u gradnji između 30 i 50 projekata, a cijena ponajviše zbog fondova koji će investirati enormne novce u novu tehnologiju, predlagati svojim klijentima, što ima već velikih najava, između 3 i 10 dolara. Evo tako ja vidim izlazak na burzu i ja mislim da je to realno. A ako pitate Sergeja, on će vam reći da je Skyway izašao krajem 2018. na burzu, ali to naravno ne možemo vjerovati. Ono što je jako važno, da smo počeli raditi i graditi upravo u takvoj zemlji koji e, žele i mogu sebi priuštiti takve novitete, kao što je Skyway između ostalog. E, kako su najavili početak gradnje jesen 2019. ja mislim da je samo pitanje dana ili tjedana kada će najaviti znači, ovo u Dubaju i e, tisuću ljudi sada zaposlenih, kako mi je kolega rekao koji je bio sa njima tamo, oni su sada 100% fokusirani da se završi šarđa, da krene novi 25 km i da ovo u Dubaju bude gotovo. I plus će raditi znači, pripreme za gradnju onoga projekta u Abu Dhabiju, znači brze pruge od 1000 ili više kilometara. Ne znamo kojom tehnologijom, to još nisu otkrili. A ono što ja vidim kao 15. fazu, inače trebate znati da je najmanje tri investitora poslalo u imali su i razgovore, u jednom razgovoru sam čak i ja sudjelovao, koji mogu otkupiti ne jednu, nego oba dvije faze. Junitski im nije to htio dati, on kalkulira, jer ovaj novac što se sada skuplja je sasvim dovoljan za izgradnju ovih projekata. I kada potpiše u Dubaju u desetom mjesecu, mi ćemo vjerojatno biti još u 14. fazi, ako se ne dogodi neko čudo, ali 15. fazu, mislim da onda, kako je i prije najavljivao, neće htjeti prodavati više, jer će reći da je dosta, dobili smo kaparu od 50-60 milijardi, da se i 10% dobije sasvim dovoljno da više ne mora prodavati, financirati je 25 milijuna nije u tome ništa. Tako da ja 15. fazu ne vidim, vidim 14. jedan dio, možda završetak 14. faze, uglavnom da je htio, mogu je prodati bez problema, zatvoriti, ali vidite da u njegovom intervju i to je pričao da jednostavno ne želi davati neke ustupke ljudima koji želi financirati faze, jer ovako je bolje da kompanija ima u svojim rukama znači sve i pravo na, na ove odluke. Tako da, evo, ja tako vidim i Evo do 2022 me ne morate pitati kada će na burzu, ja vjerujem da će tada najranije kompanije izaći van e, Ako želi opstati na burzi i da ima e, ja, jaku dionicu, da dionice rastu, onda mora imati temelja ne može sa jednom, e, jednim projektom u Dubaju koji vrijedi možda nekoliko desetina. Milijuna dolara izaći na burzu. A vidjeli ste i druge kompanije kako, će, kako su kalkulirale pa neke čekali još 3-5 godina i onda najbolji trenutak e, i onda izađu van i preko noći malte ne sa 4-5 dolara odu na 15-17 dolara. Može se i kod nas to dogoditi. Ne očekujem ja tako veliki rast ali između 3 i 10 dolara u 2022. i 2023. kompanija to je realno da može dostići tu vrijednost. Znači i sa ciljanim projektima i sa intelektualnom vrijednošću kompanije, to kad se zbroji i toliko zaposlenih, novih gradilišta, nema te osobe koja neće željeti investirati. Kada znaju da je to budućnost, da je tehnologija se pokazala, tehnologija izgradnje laka konstrukcija blockchain tehnologija mene fascinira kada u Skywayu će se znati u kakvom je stanju tračnica da li je neki golub tamo sjeo ili je netko napravio štetu automatski se koči staje se i zaustavlja se prove. Dakle sve se prati. Kad pogledate one stanice kada ulazi e, jedan putnik u stanicu. Evo ove slike ste sve vidjeli već u našoj. Evo tu sliku sam htio pokazati. znači, beskontaktno plaćanje. E, zato može u jednom satu 8400 ljudi u tako malom projektu kao što je Dubai. Jer jednostavno ljudi ulaze, izlaze kao na liftu je stvarno veliki, veliki protok. <tok> I u svakom trenutku se zna gdje se nalazite, koliko ste prešli, kad ste izašli i toliko vam skida i naplaćuje na put. I to je taj autonomni prijevoz što Dubai želi za 11 godina 25% svoga prometa napraviti. Evo sad smo pročitali najnovije informacija jučer. Da Abu i Dubai ulažu isto nekoliko milijardi dolara, znači u izgradnju nove moderne željeznice. A siguran sam da je i SkyWay u tom planu, tako da ćemo dobiti uskoro i o tome. Evo, ja mislim u 2022. Onda će oni odlučiti odredit će i datum. I vidjet ćete da će to brzo proći. Godine nam prolaze, evo neki dan smo slavili novu godinu, sad već moramo dogovoriti sljedeću, a već dogovaramo i ljeto i dogovaramo 11. i 12. mjesec da idemo u Dubai, da posjetimo, da vidimo sve to uživo i tada tada će biti oni koji su bili skeptici, koji su pisali negativnosti, samo će brisati svoje komentare da ne ispadnu smiješni. A mi znamo da je tako, vjerujemo i Unitskom da to može odraditi, vjerujemo u ekipu koja ga prati i koja drži sve to zajedno. Dakle, ne ovisi više samo o njemu, jer prenio on informacije, jer bilo je takve pitanja, svojim suradnicima i svojim inženjerima. Mnoge stvari su inženjeri napravili što on nije ni planirao recimo ove male dronove koji su letjeli stvarno nevjerojatne vratolomije su radili evo, ja bih imao toliko za večeras nadam se da sam dao nekoliko informacija Australija za sada čeka s projektom evo sad sam vidio i ja sam vam stvarno iskreno Di najveće dividende ćemo dobiti kasnije kada se bude e, naplaćivale karte jer to je onda čista dobit znači od toga će biti zato čuvajte vaše dionice nemojte ih prodati zadržite ih e, imamo primjera da su neki ljudi na, e, od svojih djedova dobili dionice i čuvaju ih i ne prodaju ih. Tako ćemo i mi. Hvala lijepo, čujemo se, vidimo se drugom prilikom. Laku noć svima.